Dragi sportski prijatelji, o njima smo pričali e, dugo u emisiji Sport nedeljom. Ekipi iz Košarkaškog kluba Cedevita kroz Aba Ligu i kroz prva Hrvatske i sve one godine druženja. Malo su nam pobjegli sad do Slovenije, naše prijateljske susjedne države. Cedevita Olimpija u ovoj godini predstavnik slovenskog, odnosno slovenske košarke u sklopu regionalne košarkaške lige, ali nekako ne damo mi Cedevitu, nekako još i osjećamo kao našu prije svega. Davor Užbinec, direktor košarkaškog kluba Cedevita Olimpija. Nismo se družili, ali evo sad spletamo kolo. Tim, malo da vidimo šta ima, kako radite e, i za početak, je li u klubu sve pod kontrolom, s obzirom da se ništa ne događa. Dobar Ante, dobar dan, dragi gledalci. Evo, drago mi je da sam ponovo tu s vama u emisiji. Zbilja sam uvijek, rado sam se odazivao na pozivima i uvijek su bile lijepe teme koje su propagirale sport i košarku. Evo, sad je, svi, smo, svi smo u trenutnoj fazi mirovanja. Jednostavno ova pandemija je toliko toga ukočila, praktički nije stalo kod nas nego stao je cijeli svijet. Imamo, sad se mi šalimo Bjelorusija, mislim da je samo igrano nogometno I i Tadžikistan. <laughs> Tadžikistan i sad to <laughs> pratimo moj otac koji ona, u velikim godinama, a i ono, obožava sport. Sad je našao negdje i Bjelorusiju, sad, sad to prati, navija za neke klube Lema, koje nikad... Lema, medovi, ovi igrači, svi mogući, Tadžikistana su sad glavne zvijezde. Sve zvijezde, tako da, nažalost, evo, svi smo mi, pogotovo koji dolazimo iz sporta, ovisnici o, o sportskim događajima, pratimo sve i ovo sad za nas je omrtvilo, je zbilja teško. Mi, kao, mi u klubu smo odmah iza, znači to je bilo 12. ožujka, igrali smo utakmicu protiv budućnosti predzadnje kolo ABA Lige gdje smo prazni već... Bili tribine su bile. smo prazne, je to bila odluka kluba, još uvijek tada nije bila službeno da se ne mogu okupljanja raditi. Tako da smo među prvima smo krenuli brinuti oko sigurnosti, to je zdravstvena zdrav, sigurnosti svih naših, kako članova kluba, tako i gledaoca. Odigrali smo tu utakmicu, bili smo sretni jer smo praktički na jednu loptu Uh, pobijedili, bilo je to uzbuđenje. Dan poslije toga smo igrali drugo kolo slovenskog prvenstva i nakon toga to je bila srijeda, nakon toga smo, utara, pardon, nakon toga smo sve zatvorili. Jednostavno vidjeli smo kuda sve ide, uh, prvo Euro liga, a dan poslije uh, zaustavila svoja natjecanja onda i Slovensko prvenstvo zaustavljeno u konačnici Java liga isto zaustavila. Uh, natjecanja. Tako da mi smo prije toga jednostavno prestali sa kompletnim treniranjem, prvo u školama Košarke onda u omladinskom pogonu, u konačnici u četvrtak je bio i zadnji trening kako je naša ekipa bila. Čekali smo par dana da vidimo kako će se šta odvija događat, međutim kako je nakon toga Slovensko prvenstvo i završeno da neće ove godine biti odigrano, znači pre prekinuto je natjecanje. A nema prvaka. Nema prvaka, ne. Znači nema, nema ni. ni u tom dijelu. Uh, počeli smo sa optimalizacijom, ja to zovem ono, iz poslovnih izraz, optimalizacijom troškova. Jednostavno jer znali smo da će što se sad u zadnjih mjesec dana događa, da imat ćemo probleme određene sa sponzorima, da se neće moći uh, svi pratiti uh, jednostavno. Šta je s ekipom? The... I mi smo u tom trenutku krenuli isto u pokušaj dogovora sa igračima. I? i mogu reći da smo vrlo uspješni. Na vrijeme smo krenuli, zbilja i igrači su imali tu i njihovi agenti vrlo veliko razumijevanje za situaciju u kojoj se, uh, smo se našli. Mislim da su to isto i rezultati svih ovih prijašnjih godina kako je CDVita uh, radila, uvijek bila uh, vrlo poslovno, profesionalno, orijentirana i na način da smo ispunjavali svoje obaveze, da smo pokušavali uvijek naći zajedničke jezike sa igračima i bili korektni. Mislim da su sad i to i igrači i agenti neki način prihvatili, tako da smo mi sa većinom igrača već dogovorili, a mislim da evo, u roku nekoliko dana praktički sa cijelom ekipom ćemo na neki način prekinuti ugovore. I sada um, imamo konferenciju, vidio konferenciju klubova regionalne košarkaške lige koja još uvijek čeka odgovor prije svega Eurolige i tako dalje. A šta ako se nekakva model nađe da se u šestom mjesecu nešto odigra? Divan je ekipa? Znači mi imamo nekoliko, mislim možemo skupiti ekipu da se odiga. Znači, ali nije to sad, mislim da je to u ovom trenutku u drugom planu. Mislim prvo je treba sačuvati zdravlje i treba ovo sve proć. Znači svakako da bi mi htjeli da se sportski završi Aba liga prvenstveno zbog uh, odlučivanja pobjednika, da se vidi, makar, to je sad jedno pitanje, znači, Euroliga više nema ugovor sa, Aba Liga više nema ugovor sa Euroligom, tako da pobjednik više automatski ne ide u Euroligu. Od koje Eur... Od ove sezone. sezone. Euroliga si uzela to pravo sada da ona može odlučiti zabrat koji klub će ići. E, vi imate sad, ok, možemo reći da smo Neobisno mi... Neovisno kar... da je prvenstvo završilo i da je Cedevita Olimpija prva, oni kažu mi ćemo uzeti mogućnost. može. Mogu isto uzeti nas ili, ili nekog trećeg. Ne, znači, ne. znači, u tom dijelu su si oni uzeli pravo. E, ma zato pa Euroliga radi jedan biznis model. Znači, Dobro, oni idu prema NBA ligi, e, model NBA ligi. Upravo, i... tako, oni prate, to je financijski svake godine sve jača i jača liga i oni gledaju, neće si dozvoliti e, da nemaju centre koji nisu fi, financijski dovoljno moćni i ne mogu pratiti prije dvije godine je budućnost bila, ali mislim da je to na granici. Mislim da već kroz koju godinu, možda i ove godine kad bi budućnost bila prvak, mislim da bi ju prihvatili. Ali već kada bi bio mornar, nisam siguran da, da, li, da li bi prihvatili. Jer nema te financijske moći da... Jasno. Sedevita, e, Olimpija... E, Samo bih htio oprostiti, vratiti se na ABA ligu još. Znači u srijedu smo imali e, sastanak, neformalni sastanak, gdje su svi klubovi bili prisutni, video... video danas tehnologija omogućavate mm -hmm. video conference kolove. I koji je neki? E, I sad e, nismo praktički došli do nikakvog zaključka. Osim što svi se slažemo da smatramo da treba se naći, ali pod uvjetom da zdravstvo, to zdravlje, medicina dozvoli, kaže da, ja. da se može igrati, e, da se nađe sportsko rješenje. Znači da nema rješenja za zelenim stolom. Iskreno, mi e, isto stojimo na, na tome jer cijela sezona je prošla, ostalo još jedno kolo i play-off treba omogućiti kroz playoff svima jednaku šansu jasno. da se vidi tamo. Ali realno, e, mislim da će biti jako teško e, da se to odigra. Ima nekoliko tehničkih e, stvari. Opcija. Ne samo, ne ne opcija, nego tehnički što morate uzeti u obzir. Igrači su sad imali pauzu, ne, jasno, jasno, minimum jasno, dana to... nisu trenirali. Vi morate uzeti u obzir da moraju mjesec dana oni I pripremi, minimum trenirati. es tim da gledajte, moramo početi od onog trenutka kad je u svim državama da je u svim državama jednako... Je Epidemiološka slika da mora jednak, biti jebako, tako. Jako, znači, ne može sad u jednoj državi biti da su se otvorili granice, nešto u drugoj da da, da, nisu. da nije. Ali ono što je važno, kad vratimo priču na početak, četvrto mjesto do ovoga prekida, je to nešto odlazak Slavena Rimca? Dakle, je je, Jeste li bili zadovoljni baš do tog trenutka? Samo gledati taj dio. Kao da ste se isto malo tražili, je to nekako razlog bio i prelazak u Ljubljanu, pa neki novi, novi ambijent, neki novi uzusi? Naravno. E, mislim, mi smo, kao što znate, spojili smo, prebacili smo klub iz Zagreba u Ljubljanu, tamo smo se spojili sa Olimpijom. E, svako spajanje ima određene troškove, ima određene probleme koji se javljaju dok vi to ne uskladite. E, mi smo ovu godinu uzeli kao jednu tranzitnu prelaznu, prelaznu godinu koju ćemo pokušati posložiti sve kako sportske, tako i poslovne stvari da bi bili spremni za periode koje idu. Mi smo imali dosta obaveza iz prijašnjih sezona kao što znate u je bio trener prije olimpije mi smo došli rimac sad smo stali za trenera trebali smo ispuniti obaveze prema Zdovcu. isto tako bilo je igrača koje smo raskidali ugovore olimpija imala skoro desetak igrača smo mi raskidali koje ja, smo trebali isto ovo platiti. Nije baš onako čista nije pozicija. Nije daleko čista. Mi smo da. toga smo svega sve, sve bili svjesni. Tako da su to ljudi sa strane ono misle sad sad smo došli, sad je Cetevita došla Olimpija, sad će se to spojiti. Ne, jednostavno ne. Da nismo imali sve to obaveza, te financije smo mogli uložiti. Naša ekipa bi bila puno ovaj drugačije složena, međutim imali smo obaveze ugovorne. Znači neke igrače koje smo došli, koji su bili pod ugovorom s nama, isto tako neke igrače koji su uh, bili limpi. Sve to je trošilo i, i financijska sredstva i drugo organizacijska. A dobro, ali ovo oko Slavena Rimca, nekako streli smo ga post festom nakon 15-20 dana, kaže, ma nisam se nadao tome, ali nekako jednostavno kao išlo prema tome da, da, da rezultat se možda nije poklopio, nešto, neka kemija. Mi smo, da se pitali u 12. mjesecu, rekao bi da bi sigurno dočekali uh, kraj no, sezone sa Rimcem. Znači, uopće, ja nisam oko toga uopće dvoje. Jer naša ambicija je bila, uh, glavna ambicija je bila ući u polufinale ABA Lige i samim tim osigurati za sljedeću sezonu nastup u kupu Mi smo do tog trenutka, do nove godine, stajali super na tablici. Imali smo jako dobar raspored, znači i nama, sad me nemojte da točno sjećam Do, veljača, nije še, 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 važno, okay. ali kako je koje utakmice. Da, imali smo četiri kola od kojih smo imali tri utakmice kod kuće, imali smo Mornar, uh, Primorsku i Gokeu kod kuće i Partizan uh, na strani. Uh -huh. Mi zgu, i, mi u svim našim kalkulacijama od tri utakmice jednu domaću da smo dobili, a realno smo sve tri favoriti, mi bi vrlo jednostavno došli do polufinala jer smo imali zbilja dobar skor. Međutim, nama se zalomi takva crna serija, i da smo praktički samo jednu utakmicu dobro odigrali i to protiv Partizana u Beogradu gdje je Jaramaz u onoj zadnje stotinki postigao onaj koš, a izgubili smo na jednu, jednu loptu od Mornara, praktički Gokeja je došla deset kovana, došla je bez tri igrača o, ozljeđena, a inače su realno slabiji nego Mislim, teško reći slabiji, kad se igrački gleda, slabija ekipa nego što smo mi. Znači, na domaćem terenu mi smo bili favoriti. Mi odigramo očajnu utakmicu i I, i nas e, pobijedi. I onda dolazi Primorska koja već u tom trenutku je u raspadu, znači oni su upali u financijske probleme, već su neki glavni igrači na odlasku e, i realno očekujemo i tu pobjedu. Međutim, nama se zalomi još jedan e, poraz. I mi uđemo u drugi dio sa četiri poraza gdje smo realno trebali tri pobjede, a sa jednom bi bili dalje. I sad više jednostavno izgubila se Kontrola nad ekipom, kontrola na ekipom i mi smo morali neki korak poduzeti što zbilja nisam imao uopće namjeru da, da u tom dijelu da radim. Kad govorimo o regionalnoj košarkaškoj ligi, često, Davore, pričamo o tome kako ima neki nakaradnih stvari. Mislim, dođe i OKA s nekim Amerikancom pod Torens proti Cibone, pa onda već sljedeću utakmicu, on je otišao negdje u Tursku i tako dalje. Daj mi možeš, znam da sad je ovo široka tema, ali nekako, a, je li opravdava ABA Liga neko, neko, neku, neku, neku svoju esenciju? Pa znaš čemu pričamo, ne, i protekli sezona je bilo... Naravno, ali, ali moramo ući uć malo u dubinu svega toga. Znači, tu nije, a, to se ne događa samo u ABA Ligi. Znači, to su, nažalost, propozicije koje su na snazi u svim ligama Evrope. Znači, vi imate prelazni rok do kojeg određenog roka vi možete mijenjati igrača. I ovo nije došlo i gokeja, Mega je došla protiv da nije važno, da znam na šta ciljate. Znači, Mega je došla, uzela je igrača za jednu utakmicu. Znači, prelazni rok traje do početka veljače. I vi do tad možete ispuniti kvotu od 20 igrača. Da li ćete ga vi uzeti za jednu utakmicu pa otpustiti, to je za sve klubove isto. I to je u skladu propozicije. I to je, ja osobno mislim da nije dobro što se tiče praćenja, Ali to nije laba liga. To je u Euroligi, to je i u Španjolskoj ligi i u svim drugim ligama, na tjecanjama. Znači, u tom dijelu se treba tražiti neki modalitet, neka promjena. I mi smo sad tu da odreduju se ponovo, ko što je nekad bilo, neki način prelaznih rokova i svega. Međutim, zašto je to došlo? Došlo je su klubovi, znači to ne govorimo prošlo od so prije jednu godinu, nego uh, puno više godina, gdje su klubovi investirali jako puno u ekipu i dogodili se na kraju jedna, dvije, tri ozljede ili nešto. I sad, onda su se zajedno svi dogovorili, moramo omogućiti mogućnost okay, da, da, se igrači, da, se, da se resetira. Vi ovaj imate u nekim ligama da igrači mogu dolaziti praktički do pred playoff. Znači dobro, mi dobro, smo tu opet da. u ABA ligi ograničili do početka, mislim ne znam sad točno koje je kolo drugog dijela ovog uh, natjecanja da traje prazni rok. Ne, pa dobro, pričali smo u i misiji sport u proteku godinu i o situacijama zvezda relacija, jesmo li postali taoci u nekom trenutku odnosa Podgorice i Beograda, ali nekako uvijek mislim da biznis opet pobjedi na kraju i, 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 i ta nekakva. Ali dobro, ovo što se me pita, ja smatram da je, da je ABA liga e, dobar projekt. Da treba možda napraviti određene promjene, modalitete, mm -hmm. naći bolju suradnju sa savezima, mislim da da, mm -hmm. da se mora da. Ali e, pogledajte sad Hrvatsku ligu. Slična vam je situacija u Slovenskoj. Znači imate veliki broj klubova koji praktički preživljavaju. I naše lige, jedna i druga su više amaterske lige nego profesionalne. I to isto mi pokušavamo Hrvatski košačni savez, isto koji slovenski, pokušavaju nešto napraviti na tome, međutim nema financija, nema interesa. vrlo je da, teško složiti. Nama sad već godina i prije kad smo bili ovdje i sad isto savez pokušava uvjeriti Cibonu i Zadar da igraju hrvatsko prvenstvo i plus da igraju Fibino europsko natjecanje. Međutim sponzori neki određeni koji dolaze imaju puno veći interes sponzorirati klub koji igra u regiji nego koji igra sad u ne znam Turskoj Litvi ili, da, ili nekoj da, drugoj. Znači, da, da, da. To, to su velike razlike. Iako opet fa, moramo priznati da fali govorimo u Hrvatskoj e, i Zagrebu ili Splitu, zadru fali nam Europa, mislim da ja, ne, ja ne ja, ja sam e, za to e, mislim e. ne da mi bi trebali samo, nažalost vi to ne možete pratiti. Cibona je prije, ne znam, sad nekoliko sezona, oni su igrali ABA Ligu igralno, igrali su to FIBO natjecanje. Nima je Satali to bio se. samo trošak Jer to su ogromna putovanja koja su izuzetno skupa I, i poslije oni su mogli godinu poslije igrati. Međutim, jednostavno, financijskim to nije bilo isplativo. Mogu jedno pitanje. Da, A, Ali, ali ne tiče se CDV-ta Olimpije, ali i onda obično ljudi kažu to nije naš... Ali može... Je li normalno da, recimo, Cibona, kakvu poruku da kad raspusti cijelu ekipu? Je li to dobra poruka ili ne? Ali u ovom trenutku moramo biti... Znači, da ne bi me neko krivo razumio. Znači, mi smo svi u krizi. Znači, mi smo u klubu, isto, u, govorim za CDV-ta Olimpiju, mm -hmm. išli na raspuštanje. Isto smo dio ljudi prebacili, neću reći, znači drugačiji je model u Sloveniji nego što je u Hrvatskoj. Uh -huh. Tražili smo model jer slovenska vlada je odlučila pomoć nekim sredstvima sport i, i druge, okay. druge djelatnosti koje su upale u određene probleme. I mi smo isto napravili način kako da dobijemo dio sredstava od vlade. Od, od vlade. Isto tako i Cibona sad krenula koliko sam pročitao i vidio, u uh -huh. jednom pravcu da pokuša na neki način amortizirati taj udar veliki koji je ima. Jer morate znati, Cibona već veliki dio sredstava dobio od grada Zagreba. Grad Zagreb sad, nakon potresa što je bio, i ovog drugog dijela, kako nema sportskih natjecanja, novac koji je namijenio za taj dio, on jednostavno ga sad, da li će ga prenamijeniti mm -hmm. na nešto drugo, jer nema, nisi imao natjecanja za, za šta da ti dajem novac. Pa važnije je sad popraviti kuće i ljudima pomoć koji su stradali, nego da sad dobija neki bilo koji. Znači, to nije samo Cibona, to je i drugi vrkonski klubski, ovi zagrebački sportski klubovi koji su u istom tom problemu. I onda je Cibona morala i svi drugi kolektivi naći rješenje kako da barem dio sredstava nađe ili da tim ljudima omogući kroz burzu barem da dobije neka sredstva. Jer ona u ovom trenutku nema sredstva. Pa ne, mislio sam samo na, na, znači, na u ovom trenutku ne model, želim... nisam mislio da, da u konačnici nije popločano dobri namjerama, nego jednostavno kad kažeš kompletno je otišlo, što znači sad da pošaljemo nekakav dopis i nema ga niko primiti, poruka javnosti je sve kleknulo. Slažem se, ali imate drugu stvar uh, uh... Vi ako se nalazite u, u nekom pravnom obliku pred ili ne znam nešto drugo, vi imate određene neke obaveze, vi imate, vi imate ugovor o radu gdje morate platiti uh, nekoga radnika, nekoga igrača, a više nemate sredstva. Pa šta ćete napraviti? U tom trenutku, Jasne. to je ista situacija koju kod vas u, u, u vašem poduzeću. Imate nekog ne znam, ugovora, snimatelja na ugovora, nemate više kakvih emisija za snimanje. Da, da, Nađete model kako da to, razili... to riješite. Riješit. Znači, može se preskočiti mjesec, dva, tri. Međutim, kako su u sportu svi jako puno, znači, to ne govorim samo sad za Cibonu, mm. nego svi smo u, u regiji dosta napregnuti sa financijskim obavezama koje, koje imamo, jer svi plivamo, očekujemo da ćemo maksimalno, kako smo dogovorili na početku sezone, dobiti prihode od sponzora, od ulaznica, od TV prava. Međutim, isto tako onda radimo i balansiramo sa troškama. Nekad neko hoće napraviti iskorak, pa prekorači sa tim i računa da će biti u druge godine nešto to uspjeti nadoknaditi. Međutim, to, su, to je mač dvije oštice. Jasno. Dobro, onako brzo potezno za tri pitanja. Da li hoće, svi kažu ništa više neće biti kao prije. Ja čisto sumnja nekako, mislim da će se opet jednog dana dogoditi nekakav Neymar. Iako to je to jednostavno. Pojavit će se neki šejk koji će kupiti Newcastle pa će reći koliko ono za njih put bilo prije dvije godine pa će bubon. Dakle, ali e, e, hoćemo li svi postati pametniji po, po pitanju o, ulaganja u sport i je li ovo prilika uvijek to pitamo za resetiranje? Ja, ja mislim da da i da bi trebala biti. Da se neke vrijednosti postave na druge, druge osnove, druge kriterije. Nije realno da neki sportaž dobija stotine miliona ovaj, nečega. Do nečega. Makar to je opet tržište. Pa znam. I to je, sad vi ako on proda, ovi su prodali tebe pravo u kinu, tamo su dobili milijone, milijardi nečega. Mislim, vi imate novaca i onda na kraju toga hoćete imati tu neku zvijezdu koju ćete ekstra platiti. A hoće se oporaviti sportom, onda, Ne, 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 samo da kažem, mislim, ali nisu, nisu to realni okviri. Evo, sad pogledajte koliko, koliko nama zdravstvo, da li bi bilo bolje da smo uložili u bolnice da, nego u, u neke druge stvari. Da li bi bilo bolje da smo uložili u, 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 u doktore. Jasno. Sigurno da bi svi sad u ovom trenutku to htjeli. E sad, da li će nakon godinu dana ćemo sve to zaboraviti pa ćemo ponovo juriti za nekim Neymarovima i Ronaldima? Je pitanje. Ja se nadam da nećemo. Naravno, zvijezde ovi ovaj svi trebaju biti jer su zvijezde, jer privlače publiku. Prodaju se ulaznice, mm -hmm. e, dolazi sto televizijskih kuća koji to snima i sve se to plaća i to se vrti jedan ogroman, ogroman novac. Mislim, vi pogledate koliko je sport jaka industrija. Kad u Americi oni razmišljaju, znači Razmišlja se na najvišem vrhu kako da nađu način da se NBA, ne znam, ovaj je liga i ove sad nastave igrati. Pa makar i bez verovacije. Ogroman je to biznis. Ogroman biznis. Evo, sad ste vi, oprostite samo još ovo, Engleska nogometna liga. Oni kažu sad ako neće završiti, znači preko milijardu funti će oni imati gubitak. Da, da, da. Španjolci milijardu i skoro u eurima, strašno. Zato, ono što kažem, samo sigurno je da ova sezona, da će prihodi klubova biti manji. Znači, ja već sad razmišljam, uh, mislim, u klubu razmišljamo o modelu, mislimo da će se lige igrati. Naravno, ako baš Aj, pandemija da, ne bude, o, o, ne bude neki dramatičan dramatična, ali ako ide u ovom nekom dijelu. Ali opet ne znam na koji način će biti publike. Mislim da će možda prvi dio, postoji mogućnost, znači to sad ne može niko da, jasno, znat, jasno. niti ja ne želim biti, to reći bit će tako, ne znam. evo, bilo Da, prepostavlja se da će biti jedan određeni period malo bez Ali radimo, radimo neke modele sa određenim brojem uh, gledaoca koji će biti razmaknuti na nekim jasno. stvarima. Znači, mi, mi to čak možemo u stožicama u, u areni napraviti zbog velikog broja ulaza, razdvojenosti, ali to je opet možete skupiti 500 tisuća ljudi, nešto, da, da budu razmaknuti. Radimo model da nemamo uopće gledalca. Znači, to je isto što, što je vrlo lako moguće, jer po čemu, zašto se to vodimo? Svi govore da će se stanje normaliz moć normalizirati ako se po i kad se nađe cijepio. Dakle, ali opet, dok se to nađe, to treba jedan određeni period i treba ga onda proizvesti i treba ga distribuirati. Znači, razmišljate o različitim varijantama za sljedeću sezonu. Da. E, kako se, jedna rečenica, je li, kako je u Ljubljani? <laughs> Čekaj, ovako, kako je u Ljubljani, je li bolje nego u Zagrebu? Dobro <laughs> ga. <laughs> Mislim, e, Mislim, Ljubljana je ljep, jako lijepi grad, ona je dosta je manja nego, nego Zagreb, nema, nema toliko uh, aktivnosti razlika ovdje, ali za uh, život je puno mirnija, uh, veliki broj lijepih restorana, mjesta za prošetak. Ali nisam znao, recimo uh, Ljubljančani žive puno drugačije nego, u, u, za, nego mi u Zagrebu. Znači preko tjedna i praktički na večer i za osam sati je mini, osim u ljeti To je kad je ono zbilja je bilo puno ljudi puno je manji broj ljudi po nekim restoranima, kafićima, terasama. Šetnicama. Nego ovo. oni jednostavno idu kući za vikend idu jako puno u planine, u, planine. u šetnje, negdje. Znači jedan drugačiji sportski, sportski aktivni život na drugačiji način. Je li žao A, malo da, da ste otišli iz Zagreba? Pa mislim, naravno da... E, mislim, postoje, tu su dvije stvari. S jedne, znači, ja sam rođen i Zagrebačan. Čitav život sam ovdje, jasno. svi prijatelji, svi su mi ovdje odrastao sam tu i, i volim Zagreb i jednostavno to je moj grad i tu, tu se najbolje osjećam. I tako, opet s poslovne strane, ovo mi je jedan veliki izazov. Aha. I zbilja, uh, kad smo krenuli u projekt, uh, glavno s poslovne strane, kogod je to neki način, ljudi su rekli, pa kako će sad iz Hrvatske Slovenije dva kluba spojiti, ali kao jedan poslovni model, to je vrlo interesantna priča. Koliko je trebalo mine... da, da, da se kliknete i kažete idemo gore? Koliko pa, je trajalo? Par mjeseci. To? Par mjeseci. Ano, tri mjeseca smo mi bili ovaj, u, u razgovorima, analizama, uh, pripremama za, za sve to. Nije to jednostavna stvar. Jasne. Trebao je naći model kako prvo prebaciti klub, iz e, Zagreba u Ljubljanu nakon toga kako sve to spojiti. I to je bila naša želja, ali onda isto kako to uvjeriti ljude od strane kluba. Čini mi se da su ljubljačani dobro reagirali. Ja mogu reći puno pozitivnije nego što sam mislio. Ja sam mislio da će biti dosta, mislim, skepse uvijek ima. Pa, uvijek nevijek ima nevijek. negativnih ljudi, mislim, koji ovdje, koji tamo, znači tu, tu nema. Ali generalno jako, jako pozitivni i ono što je meni kao u, u direktoru e, kluba puno lakše imaju puno bolju volju za pomoć, znači za sponzorstva, za ulazi, za neke. E, taj klub puno više, ovaj, e, neću reći sad, ok, Cedevita je specifična bila u Zagrebu, uh -huh. e, ali gledam, ulaganje u sport je puno, puno kvalitetnije ne, nego što je u Hrvatskoj. E, znači, nego gledam samo za bivšu Cedevitu, ne gledamo. O, još bih samo tu rekao, mi kad smo radili, mi smo tražili model kako da zadržimo dio kluba u, u Zagrebu. Znači, mi smo htjeli omladinski pogon, drugu ekipu napraviti. Nažalost, to ono kako smo mi zamislili, E, nije uspjelo. Dobro, a pokazalo ali... se da, da, da se trebali biti ovdje. I onda smo krenuli jedan drugi, praktički s početka, napravili smo fuziju sa klubom iz prve Hrvatske lige, to je drugi rang e, natjecanja i tu sad naši klienci igraju. Tu smo malo u jednom određenom zaostatku, e, ono što se tiče nekih sad vremenskih ono, perioda kako se igrači trebaju razvijati, ali to ide jako dobro. I mislim, ovaj centar tu koji jesmo, s ove naše četiri dvorane, je šteta Jasne. da ne bude pun. I tu mislim, ako sve bude ok, dalje nastaviti da, da Hrvatski, ok, regionalni klinci se dalje ovdje razvijaju. I je li Davidak, Hrvatski klub? Cedevita Junior je apsolutno hrvatski klub, a Cedevita Olimpija sportski i u ono ovom trenutku je slovenski klub. I to nam je jasno, da. nego suštinski, Međutim, smijemo li mi sportski, sportski fanatici, ljubitelji sporta, pustiti tek tako lako da Cibona, da Cedevita jednostavno klizne, da definitivno ne bude to za... Ima li Cedevita Junior budućnost u prvoj Hrvatskoj košakaškoj ligi, premijer ligi? Na, naša, naša ambicija je da imamo znači, Cedevitu Olimpiju kao noseći klub koji bi igrao europska natjecanja plus Jasno. ABA ligu i bio u vrhu za tamo, znači na visokom prosanom nivou, da se bori za najviše trofeje, a CD Vita junior u Zagrebu da bude razvojni klub koji će doći li... u premijer ligu. Mm -hmm. Tako, naša, naša ambicija je, naravno, kako će mogućnosti dozvoljavati. Jasno. Nije nam to ova primarna stvar, ali želja nam je da, da imamo klub u, u premijer ligi koji će primarno imati razvoj mladih igrača. Znači, to je jedan model koji smo mi pokušali i prošle sezonu, ono dok je Riki, dok smo bili u Zagrebu, kada smo Sita Alonsa doveli za trenera, a Rimca stali za trenera Zagradu, druge da, ekipe. Da, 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 znači, da, da. to je bila jedna priča koju smo mi u ovih naših zadnjih desetak godina onda zatvorili. Jasne. Znači, tu smo onda imali jako puno tih naših mladih igrača koji su prošli našu školu i koji danas u principu su jedni od vodećih igrača u premijer Hrvatskoj ligi, u Osijeku, u Splitu, Zaboku i ne znam tako klubove. Znači, ipak smo napravili. Dosta toga. I sad kad pogledate isto, mi imamo preko 15 igrača u, u premijer ligi koji su potekli iz naše škole košake. Znači da. to je ipak jedan centar bio koji je dao jako puno ovih Jasno. igrača. E, Dobre, dobar odnos sa KKS-om ili kako može biti bolji? Pa mislim, ja, mi smo uvijek imali korektno. Znači ja volim to profesionalno mm. uh, imati. Dosta puta smo se ne slagali oko neke stvari, ali ja vjerujem u ovaj dio, uh, mislim ne u dio, nego vjerujem u, u vodeće ljude da žele najbolje Hrvatskoj košarci. Isto kao što sam ja želio dok sam bio ovdje, mislim želim i sad u tom dijelu da, da zbilja najbolje, ali ne slažemo se oko puta kako doći do tamo. Uhum. e sad meni je to kroz posao koji sam radio najmanji to mi nije nikakav problem meni je važno ako ima želju naći ćemo rješenje i kako da ako imamo isti cilj kako da dođemo kako do toga nekad je dolazilo do nerazumijevanja i to mi je iskreno žao jer e, zbilja smo uvijek imali i dan danas kroz ovo sve imamo najbolje namjere da hrvatska košarka ide naprijed Dobre hvala ti lijepa na evo, jednom istopnom razgovoru, a mi smo napravili dragi prijatelj jedan internacionalni razgovor sa hrvatskim odnosno zagrebačkim prizvukom uh, u kontekstu uh, Cedevita Olimpije ili Cedevita juniora. Davor Užbinec, naš gost, naš prijatelj i direktor kluba je bio u, u proteklim minutama s nama puno sportske sreće želimo i držite se ovdje na hrvatskom teritoriju onako. A hvala vam, hvala vam puno. Ja bih sad rekao da ajmo puno prvo prvo zdravlja da sve ovo prođe. U Zagrebu, evo, ja sam sad tu sve ovo vrijeme. Isto tako da ovih potresa više ne bude toliko da se to smiri. Mislim, to iskreno, to je nešto što nas je baš sve ovaj, snašlo. Nadam je, je, se da će je. to sve što prije proći i da ćemo se vratiti u neke normale, normalne tokove života. I da pričamo on... ko je pobjedio, ko je izgubio. Upravo tako. Hvala ti lijepa na hvala. razgovor. Evo ga, idemo dalje, poštovani gledatelji. Imamo još jako, jako puno toga.